Budući da sam ovdje na YouTube vidio dosta načina kako ljudi namotavaju silke na glavu od trimera, evo dat ću vam ja svoj savjet kako ja to radim. S time napomenu. Znači ja godišnje potrošim kilometre ovoga. Znači meni je u cilj to odraditi što brže i jednostavnije. Prva stvar, prije svake košnje napravite što više ovakvih. Znači unaprijed si iskrojite količinu silka koja vam je potrebna za taj dan. Druga stvar, količina silka koju možete namotiti na glavu zavisi vam od debljine silka. Ova je sad ne znam 2.7 ili 2.8 i na ovu glavu s ovim bijelim rubom, to je ova glava štilova, možete namotati 8 metara. E sad ovako, uzimamo ovaj središnji dio glave, umetak na kojoj namotamo silk. Uzimamo jedan kraj silka, proturit ćemo kroz sredinu. Znači da dobijemo ovo. Vidite sad, kad smo to napravili, radimo ovo. Dobro, ovo mi se malo umrsilo. Znači dva kraja moraju biti isto. Znači, pojenta je da dobijemo ovo. Lijevi i desni kraj nam moraju biti isti. Imamo strelicu, smjer namatanja. I sad namatamo. Namatamo ovako. Evo ovako, došli smo blizu kraja. Sad ćemo uvjeti računa, jedan dio ćemo staviti ovako kraj, drugi kraj ćemo staviti ovako. Znači uvijek nam mora biti jedna nasuprot druge. Znači dobili smo ovo. Kao što ste vidjeli, istovremeno sam namato i lijevu i desnu stranu silka na glavu. Evo sad nam još preostaje završna montaža. To je to. Uz napomenu da je ova glava istrošena i da je to već za otis.